Dobrodošli na Blizanci ili ne. Pravila su jednostavne. Vidjet ćemo slika, vi morate reći da li su blizanci ili ne. A vi možete igrati isto. Trebam sudionika 1 i sudionika 2. Jeste li vi spremni igrati blizanci ili ne? Yes! Jeste li vi spremni? Onda krećemo! Prva slika. I dodatni bodovi ako znate koji su oni. Točno ili ne točno? Jesu blizanci? Šta kažete? Ne točno Tamara? Lori kaže točno? Ne točno! Na lijevo je Enzo Ferrari, na desno je Mesut Ozil. Sljedeći. To je krivo, ajde, tamo već vodi 1-0. Ok, točno i netočno. Točno! Blizanci! Evo nas je glumac. Sljedeći. Ajmo, Roy, možeš ti. Ajde. Nisam stao neki gangster. Točno i... Je, točno! Jesu! Oni su gangsteri iz Londona. Ovdje je križenje. Ajde. Netočno i netočno! Netočno! Nisu blizanci. Križenje. Ako nisi znao. Točno, tamo ne kaže točno. Lori. Netočno. Točno! Blizanci su! Da. Sljedeći. Tamo je vas vodi. Kao Egipćani. Netočno! Nisu blizanci. Sljedeći. Ok. Nemoj zaboraviti da imate dodatne kodove za ime. Za lijevo ili desno. Go for real je. Još jedan bod! Dobro. Hvala. Netočno i netočno. Da, netočno. Lijevo je Chad Smith iz Red Hot Chili Peppers. Kad sam ljubomoran i brat. Netočno. Točno. Netočno! Žao mi je. Aj sve. I ko su oni? Poznate ljudi. Pa jesu. Netočno. Točno. Točno! Blizanci! Scarlett Johansson i Nana. Scarlett Johansson. Sljedeći. Daš doda pa. Ko su oni? Ajde, znate, ajde. Znaš. Da vidimo oči, znaš. Vidi, još jedan bod. Ne točno. Točno! Blizanci su! Jesu, da. Ne izgledaju, ali jesu blizanci. I zadnje. Op. Točno ili netočno? Ma jes. Samo nam misli točno. Rory misli točno. Netočno! Okej. 6 pod Rory. 11 Tamara. Svaka čast Tamara! I kako ste vi, koliko bodovi ste dobili?